Hare Krishna. Hare Krishna. Lepo vas je ponovno vidjeti. Večeras čitamo iz Bhagavad Gita 11. poglavlje. Stih je 33. Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Tasmat, tvam, utishta, yashaha, labhasva, jitva, shatrum, bhungshva, rajam, samridham, samridham, maya, maya, eva, eva, ete, ete, nihataha, nihataha, purvameva, purvameva, nimittamatram, nimittamatram, bhava, bhava, savyasachin, savyasachin, tasmantram utishta yasho labhasva, tasmantram utishta yasho labhasva, tasmatvam utishta yasho labhasva, tasmatvam utishta yasho labhasva, jitva shantrum bhukshva bhukshva rajam samridham, jitva shantrum bhukshva rajam samridham, jitva shantrum bhukshva rajam samridham, jitva shatrum bhukshva rajam samridham, mayai vaite nihatah purvameva, mayai vaite nihatah purvameva, mayai vaite nihatah purvameva, mayai vaite nihatah purvameva, tamatram bhavasavyasachin, nimittamatram bhavasavyasachin, nimittamatram bhavasavyasachin, nimittamatram bhavasavyasachin, tasmatvam utishta yasho labhasva, tasmatvam utishta yasho labhasva, jitva shantrum bhukshva rajam samridham, jitva shantrum bhukshva rajam samridham,
Tasmat vam utishtaya sholabhasva. Tasmat vam utishtaya sholabhasva. Jitva shatrun bukshvarajam samridham. Jitva shatrun bukshvarajam samridham. Maiva ite nihita purameva. Maiva ite nihita purameva. Nimitta matram bhava savya sachin. Nimitta matram bhava savya sachin. Tasmatva mutishtaya sholabhasva. Tasmatva mutishtaya sholabhasva. Jitva shatrun bhukshva rajyam samridham. Jitva shatrun bhukshva rajyam samridham. Mayaiva ite nihata purvam eva. Mayaiva ite nihata purvam eva. Nimitta matram bhava savya sachin. Nimitta matram bhava savya sachin. Dame. Tasmatva mutishtaya sholabhasva. Jitva shatrun bhukshva rajyam samridham. Ayai vaite nihata purvameva. Nimitta matram bhava savya sachin. Tasmatva mutishtaya sholabhasva. Jitva shatrun bhukshva rajyam samridham. Mayai vaite nihata purvameva. Nimitta matram bhava savya sachin. Tasmat. Taj. To. Stoga. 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 Tvam. Tvam. Ti. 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 Prema govori sanskrit. Utišta. Utišta. Okay. Jašaha. Jašaha. Slava. Pobjeda. Jaša. Ok. Slava. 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 Labasva. Labasva. Aha. Lab dva. Labalaba. Šta znači? Dobitak. Stekni. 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 Jitva. Jitva. Pobjedi. Pobjedivši. Pobjedivši. Prošlo vrijeme. Šatrun. Šatrun. Neprijatelj. Bunkšva. Bunkšva. Nešto sa... Ne bunkšva, nešto. Bokta. Bunkte. Šta je? Bokta. Ja je tamo. Životelj. Uživaj. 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 Miša rekao u Bhagavad Gita, opustite se. I uživaj. Šalim se, Kriša to nije rekao. Mojte snimat lice. Samo se opustite i uživajte. Ne morate ništa. Mi bismo voljeli, možda ne tako, ali... Kriša zna što je dobro za nas. Rajam. Rajam. Kraljevstvo. Kraljevstvo. Samridham. Samridham. U blagostanju. U blagostanju. Maja. Maja. Ja. Ja. Eva. Eva. Zacijelo. Zacijelo. Ete. Ete. Te, ta. Svi oni. A, svi oni. Svi oni. Nihataha. Nihataha.
da budu ubijeni. Da budu ubijeni. Purva me vam. Purva me vam. Nije. Već sam uredio. Već sam uredio. Nimita matram. Nimita matram. Bude oružjem u rukama. Ne. Samo uzrok. A, uzrok. Samo uzrok. Uzrok. Samo uzrok. Ili instrument, nećemo kasnije. Baba, baba, postani. Postani. Sam ja sačin. Sam ja sačin. O, sam ja sačin. O, sam ja sačin. Stoga ustani. Spremi se za borbu i osvoji slavu. Pobjedi svoje neprijatelje i uživaj u kraljevstvu punu blagostanu. O, sam ja sači, ja sam se već pobrinuo za njihovu smrt. Ti možeš biti samo oruđe u borbi. Smisao. Sam ja sačin odnosi se na onoga tko može vješto odapinjati strijele na bojnom polju. Arjuna je oslovljen kao vješt ratnik koji svojim strijelama može ubiti neprijatelje. Samom postani moje oruđe. Nimita matra. Ova je riječ vrlo značajna. Sva zbivanja u čitavom svijetu odvijaju se po planu središnje božanske osobe. Budala ste osobe koje nemaju dovoljno znanja, misle da se zbivanja u prirodi odvijaju bez plana i da su sva očitovanja samo slučajne tvorevine. Sve što je stvoreno. Jel? Ima tako mnogo takozvanih znanstvenika koji tvrde da je možda bilo ovako ili onako, ali nema ni govora o možda ili vjerojatno. Postoji određeni plan koji se provodi u materijalnom svijetu. Sve je planirano. Dakle, vrlina. Koji je to plan? Ovo kozmičko očitovanje pruža uvjetovanim dušama priliku da se vrate kući Bogu. Sve dok pokušavaju uspostaviti vlast nad materijalnom prirodom u duhu gospodarenja, uvjetovane su. Ali onaj tko shvativši plan svevišnjega gospodina, njegove svjesnost Krišne posjeduje najveću inteligenciju. Znači, živa bića pokušavaju gospodariti, ali ono inteligentno živo biće koje shvati plan svevišnjeg gospodina, što kaže, posjeduje vrhunsku inteligenciju. Najveću inteligenciju. Stvaranje i uništenje kozmičkog očitovanja odvija se pod vodstvom Boga. Tako je bitka na Kurukšetri bila vođena po Božjem planu. Arjuna se odbijao da se bori, ali Krišna mu je rekao da se treba boriti jer je to želja svevišnjega gospodina. Tako će biti svetan. Savršena osoba, potpuno svjesna Krišne, posvećuje svoj život transcendentalnom služenju gospodinu. Omer jami tam timina dasyagra jana shvaka chakshuru nimita nena tasmai shri guru namaha shri krishna chaitanya prabhu nityananda shri advaita gadadhara shri dasani gaura vrindavana Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Treba će nam jedan bakta da piše na ploči. Ako je lijepo piše. Lijepo. Danka. A ja ću obrisati ono. Nisi raspoložen. Nisi danas. Nisam uredan. Ploči. Teško nešto. Nije. Na sanskritu moraš... Pitao ćeš ti. Jednostavno. Ne. Danas ne. Nimaj. Daj, pisi nešto. Bilo šta je.
Sad ga sačin. Dobro. Ajmo to. A? Tvira Hari probuć. Ako nije teško. Jednostavno. Tvira Hari probuć. Jednostavno. Sve ono što ja govorim, ti prati. Radi zabilješ. Samo da počeo se ne gore. Samo pravo. Šalim se. Šalim se. Ako ona treća, neće biti. Dira Hari, samo dođi s ove strane. Hoću. Ne, najbolje ovako. Ovako mu je lakše pisati. Lakše? Lakše. Nije lakše. Kad ja kažem... Aaa, tako je to. Da. Biće, biće ovdje. Znači, u ovom stihu Krišna savjetuje Arjuni da postane njegov instrument. I to je već isplanirano. Kaže ovdje, Purva Meva. Već je predviđeno unaprijed. Znači, ja sam ovo sve režirao. To se sad odvija. Arjuna se ne može suočiti sa stvarnošću, ne može shvatiti svoju ulogu u toj stvarnosti, zbunjenje i moli Krišnu da mu objasni njegovu ulogu. Nesretan je, zbunjen, tjeskoban. Ali Krišna već ima plan. U ovom stihu Krišna Arjuni kaže, ti se samo trebaš boriti i pobjedit ćeš. To je takva uloga sad koju trebaš odigrati. To je ta utakmica je namještena. Sve je određeno. Rezultat se zna. Da. Sudac. Sve. Onaj koji je namjestio utakmicu. On je tu, sve mu je jasno. Samo onome koji igra utakmicu, njemu nije jasno. I mislim da se većina nas može s tim poistovjetiti. Da, da. Oni koji ne mogu shvatiti što se zbiva, da je sve u okviru nekog plana, oni misle, neki misle, sve je ništa. Sve je totalni kaos. Nastalo je iz kaosa, sad je kaos, sve se nasumice događa i na kraju će završiti u kaosu. Ali vidimo da nije tako. Krišna ima nekakav plan za planete u svemiru, za mrave u našem dvorištu, za svakoga. Svako je u okviru Krišnina plana. Posebno Krišnu posebno zanimaju ljudska bića. Za razliku od većine ostalih, ljudska bića imaju bogoliko tijelo. Čovjek je stvoren na sliku i priliku Boga. Ljudsko tijelo je savršen instrument da shvatimo Boga, da shvatimo svoju ulogu u njegovom planu, da osvojimo pobjedu, da porazimo sve neprijatelje, osvojimo slavu i uživamo u kraljevstvu. To je bio plan za Arjuna. Za nas u ovom domu Krišna se pojavio kao gospodin Četan. I Krišna ima plan. Gospodin Četanja ima plan. Još prije 500 godina Dživa Gosvami u svojim sandarbama zapisao jedan zanimljiv termin, jednu onako dugu složenicu na sanskritu. Kaže, Višva Vaishnava Rađa
slab. Višva je svetnik. Vajšava je bakt. Rađa, kraljstvo. Saba, svi. Što je Saba? Oku. Nadam se da vas neću razočarati. Saba je sabornica. Saba znači dvorana. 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 Kraljevska dvorana svih gospodinovih bakta u cijelom svijetu. U slobodnom prevodu. Još prije 500 godina Dživa Goswami, on je bio suvremenik gospodina Čajtanje. Iako osobno nije imao dodira s njim, iako je njegov otac i njegovi su ujaci bili Rupa i Sanatana Goswami. Što? Stričevi. Stričevi. Ujaci su s druge strane, spajčini. Gospodin Četalja je rekao da će se njegovo ime, da će se pjevanje svetog imena proširiti u svakom gradu i selu. I to se dogodilo u Indiji, jer gdje god je gospodin Četalja putovao, svi koji su sreli gospodina Četalju poludjeli bi od ljubavi prema Bogu. I počeli bi plesati, plakati, padati u nesvijest, valjati se po podu od zanosne ljubavi prema Bogu. Gdje god je gospodin išao, to bi se događalo. Također, gdje god su išli oni kojima se to dogodilo, i kad bi ih drugi ljudi sreli, događalo bi im se nešto slično. I to je tako išlo. Gospodin Četanja je proširio pjevanje svetog imena, pjevanje Hare Krishna mantre. Proširio je svoj utjecaj u cijeloj Indiji. Međutim, već njegov suvremenik Dživa Goswami, kad je odrastao, je bio njegov suvremenik kao dječak. Pa kad je odrastao, Dživa Goswami je postao jedan od vjerojatno najutjecajnijih filozofa u Indiji koji su ikad postali. Dživa Goswami je napisao prekrasne knjige. I u toj jednoj knjizi on kaže Višva Vaishnava Rađa Sam. On je imao viziju svjetskog Višva. Višva Vaishnava. Svjetskog društva Vaishnava. Organiziranog društva koje je sustavno snažno, moćno širi Goravani, širi poruku gospodina Četanje diljem svijeta. Da bi se ostvario taj zadatak, potrebno je udruženje, potrebno je jedinstvena institucija. Potrebno je ljude ujediniti oko nekakvih standardiziranih ideala. Ja? Možemo vidjeti da je kasnije, iako je Dživa Goswami to zapisao u svojoj knjizi, on je imao tu viziju, Bhaktivinoda Thakur je osnovao udrugu pod tim nazivom, pod istim nazivom, sa tom nekakvom, s tom vizijom da proširi svjesnost Krišne diljem svijeta, da da ovo duhovno znanje i sve to ime. Drastičan nesrazmjer ljudske nesreće i degradacije u ovom svijetu koji je sve više i više eskalirao kroz prvi i drugi svjetski rat i razne druge pojave, nepovoljne pojave doma Kali. I snage, potencije, poruke gospodina Četanje, to je jednostavno bilo nespojivo. Tu je lijek koji je dostupan, nalazi se na ovom planetu i tu su ljudi na planetu koji su zbunjeni, ošamućeni, koji žele da nestanu, koji žele
koji pate, koji... Sve što čine je namijenjeno njihovoj vlasti, to je nesreći. I zato je Maksimilijan tako imao udrugu, okupirao neke ljude oko sebe sa tom vizijom. Kasnije je to isto učinio njegov sin i učenik, Šrila Bhaktisiddhanta Sarasvati. I nakon nekog vremena Šrila Prabhupada. I on je osnovao Vishva Vaishnava Society for Krishna Consciousness. Međunarodno društvo za svjesnost Krišna. I to je Krišnin plan. To se nije dogodilo slučajno. To je već bilo prije 500 godina na papiru. Na palminom listu. Da će Vaishnave diljem svijeta pjevati Hare Krishna mantru, kuhati sambi feast, netko će ići u kupovinu, netko će sjeckati, doći će gosti. To je Krišnin plan. Prabhu, sjeti. Kad bude, onda ćemo. Prosti, ja, sad sam ja bio u jednoj drugoj dimenziji. Prosti. Krišna ovdje kaže, stoga ustani. Ti sjedi. Poslušaj Krišna. Krišna ima neki plan. Za sve nas. Šrila Prabhupada kaže, ovo kozmičko očitovanje pruža uvjetovanim dušama priliku da se vrate kući Bogu. Sve dok pokušavaju uspostaviti vlast nad materijalnom prirodom u duhu gospodarenja uvjetovane su, ali onaj tko shvativši plan svevišnjega gospodina njeguje svjesnost Krišne, posjeduje najveću inteligenciju. Stoga Krišnin plan je da, gospodin Četanja je rekao, da svatko od nas pokuša spasiti nekoga. Da svatko od nas prihvati svjesnost Krišne i pokuša tu istu svjesnost Krišne dati drugim. Ti spasi me. To je Krišnin plan. Mi nekad, Bhakte vole reći, a Krišnin na račun. Meditirao sam na tikvice ili nešto. I baš susjeda ili nekom je donio. To je Krišna način. Dobro, u jednom smislu jeste. Krišna je Vishvambar, održava cijeli svemir, svakom daje ono što mu treba. Ali što je stvarno Krišnin plan? Što je ono što je njemu stvarno na srcu? Krišni je na srcu da sve umjetovane pale duše vrati k sebi. Krišnin plan je da svaka osoba u ovoj prostoriji postane sveta, postane Krišnin ljubavnik, odnosno ljubavnica, prijatelj, otac, sluga. Razumijete? To je Krišnin plan. On to želi. Mi imamo svoje planove, mi imamo svoje aranžmane, ali Krišna ima svoje. I Krišna se ne miješa. On nam je dao slobodnu volju. Mi možemo izabrati. Ali Krišna čeka. Krišna je jako zainteresiran za nas. To je Božja moć. On je potpun u sebi. Vlasnik je svega. Ništa mu ne fali, čak i ako mi ne surađujemo s njim. Ali još više uživa ako surađujemo. Šta pravo na jednom predavanju kaže, joga znači suradnja. Jeste kad čuli to ovom još? Ne. Čuli ste da joga znači što? Povezati se. Plus. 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 Što još? Povezati se sa Bogom. Povezati se sa Bogom. Povezati se. Meditacija na svevišnjem. Dobro. Nekakva disciplina. Ja? Šta pravopad kaže, suradnja. To je joga. To je naš problem.
mi smo odbili surađivati s Krišnom. Došli smo u ovaj svijet tjerati po svom. I stalno smo nezadovoljni. Mi smo kao razmaženo dijete. Stalno dobiva što hoće i sve više nezadovoljno. I Krišna zna da je on jedini lijek za nas. Iz toga on zainteresira. Živo biće je uvijek nezadovoljno u materijalnom svijetu. Živo biće u materijalnom svijetu je stalno podložno sugestijama. Stalno je podložno sugestijama. Sigurno ste bili u situaciji, idete negdje i netko vas preplavi s nekom novom informacijom i vi zaboravite zašto ste došli na to mjesto. U sobu, u podrum, nešto vam padne na pamet. Toliko smo zbudni. Ako ne zapišemo, zaboravimo. Sva sreća da postoje ove knjige. Ne znam da li znate, ali članovi pokreta Hare Krishna, koji ne čitaju ove knjige, s vremenom prestanu biti članovi Hare Krishna i zaborave pjevati Hare Krishna. Iako se pjesma sastoji od 16 riječi. U stvari, 3 riječi u raznim kombinacijama. Naravno, jednostavno zaborave zašto. I naleti nekakva druga sugestija s interneta, iz bolnice, od bilo kud, iz susjedstva i pomete osobe. To smo mi. To su uvjetovane duše. Jednostavno nas pometu impresije. Dakle, Krišin plan je da se mi njemu vratimo. Budući da smo podložni sugestiji, Krišan zna da kad uvjetovane duše dođu u dodir s njegovim baktama, to je početak kraja uvjetovanog života zbunjenih i ošamućenih živih bića. Krišni bhakte, iako iz poniznosti isto kažu za sebe, pa mi isto neka ne znamo šta sa sobom, ali Krišni bhakte znaju, oni znaju gdje je utočište. Oni znaju Krišnu, poznaju Krišnu. Ili barem znaju gdje mogu pitati o Krišni i gdje mogu se družiti s Krišnom. Krišna zna da kad uvjetovane duše dođu u dodir sa gospodinovim baktama, da će se dogoditi neko čudo u životima tih uvjetovanih duša. Krenuo je. Čudo. Krišnini bhakte, članovi Višva Vaishnava Rađa Sabe ili Međunarodnog društva za svjesnost Krišne, su Krišnini instrumenti u ovom svijetu. On ih koristi, on im daje inspiraciju. Krišna kaže u Bhagavad Giti, tešam satatayuktanam, bhajatam priti purvakam, dadami budi yogam tam, jenam nam upajantite. Oni koji me neprestano služe, dajem inteligenciju zahvaljujući koje mogu doći k ne. Krišna im daje inspiraciju. Krišna im daje znanje. Uništava neznanje od njihovog srca. I kad osjete učinke Krišnine milosti, Krišni i bhakte to žele podijeliti s drugim. To je priroda. Kad osjećamo olakšanje, zadovoljstvo, sreću, želimo podijeliti s drugim.
ovaj vikend smo imali Sanketa vikend, dijelili smo sreću, zadovoljstvo svjesnosti Krišne s drugima i bilo je prekrasno. Sudjelovalo je preko 10 bakta, nekakvih 12, 13 bakta, neki su pravili kolačiće, neki su ih dijelili, neki su zaboravili jedan dio kolačića u centru, pa će se ti kolačići podijeliti sljedeći tjedan, jel, odnosno sutra. Uglavnom, bilo je jako zanimljivo biti Krišnin instrument. Bilo je vrlo zanimljivo biti Krišnin ambasador. Zamislite da postanete ambasadori duhovnog svijeta. Veleposlanstvo. Veleposlanstvo Goloke Vrindavane u Osijeku. Hodajuća veleposlanstva opremljena brendom, opremljena knjigama, pozivnicama, prasadamom, osmijesima, malo nesigurna u početku, uplašena, a nakon 10 minuta sve se promijenilo. Bilo je prekrasno. Da bi veleposlanici bili uspješni u svojoj misiji, sprovođena Krišinog plana, da će svjesnost Krišne preplaviti sve, pa čak i Štrosiku, Redfalu, Donji grad, Sjenjak i sve ostalo. Jednostavno, pokazalo se da ako neki uspješni bakte u tome su otkrili da ako veleposlanici pod jedan imaju snažnu sadanu. Ako veleposlanici imaju snažnu sadanu, to znači jednostavno da kušaju ovu svjesnost Krišne, da dožive svjesnost Krišne. Jako je teško davati drugima nešto što sami nema. Razumite? Iako se mi tako često osjećamo. Ali jako teško je davati nekom nešto što vi nemate. Jer mislite da je dosadno. Ako vi mislite da je pjevanje Hare Krishna mantre izmišljeno, prenapuhano, dosadno i nametnuto, da su vas nagovorili, onda vi to sigurno nećete prenijeti drugom. Ali ako doživite učinke, onda ćete htjeti podijeliti s drugim. Da biste doživjeli učinke, morate imati snažnu sada. To znači da trebate provesti u Krišninom društvu dobar dio dana. Za nekoga je to pola sata, sat, ovisi o kapacitetu. Ali možete početi sa 1-2% vremena s Krišnom i onda postupno povećati. Pokazalo se da oni koji mantraju 16 krugova, znači provedu barem 2 sata dnevno s Krišnom na usnama, da se u njihovim srcima dogodi značajna transformacija. Događa se transformacija i prije, da se razumije. Hare Krishna mantra djeluje. Ali Krishna kaže, mamča yovi abhicharina bhakti yogina sevate. Avi abhicharini bhakti. Bhakti bez prestanka. Non stop bhakti. Ako željezo stavimo u vatru, pa ga malo izvadimo van, pa samo onako malo kroz vatru mašemo s njim. Hoće li se ugrijati? Neće. Ako ga ubacimo unutra, na 5, 10, pola sata, 2 sata, 3, užarit će se. Poprimit će oblike vatre. Tako i mi. Ako se izložimo Krišni,
ako se izložimo Mahamantri, ako se izložimo ovim prekrasnim knjigama, užavit ćemo se. Ja i Vriša Mahaprabhu bili smo u Mirkovcima, kod onih naših prijatelja. Sjećaš se? Onda nam je jedna gospođa rekla, a vi ključate. Vi ključate. Na šta vi idete? Pa ja vas gledam, ali vi ključate. To nismo mi, to je Mahamantra, to je knjiga, to je vaše prekrasno društvo, to je društvo Mahamantra. Jednostavno, mi trebamo biti dovoljno s Krišnom. Ako provedemo dovoljno vremena s Krišnom tijekom dana, tko god nas sretne, to će za njega biti kao da je sreo samog Krišnu. Dobro, neće biti možda. Malo Krišna. Postoje neki otpor, a to je elektrotehnici, omom zakon. Ljudski faktor. Ovako, za određeni postotak bit će smanjeno. A čak i 1% učinka kao da su sreli Krišnu. Nije to mala stvar. Nije to mala stvar. I to dobijemo, taj postotak se povećava kroz sadanu. Za oni koji ne znaju, sadana znači svakodnevna duhovna praksa koja nam omogućuje da dostignemo sadju, krajnje savršenstvo. Da plešemo s Krišnom, da zagrlimo Krišnu, da se blisko družimo s njim, razumijete? Da vidimo Boga, to je yoga. To je najbolja vrsta suradnje s Bogom. Ples, pjesme, to je rečeno u duhovnom svijetu. Svaki riječ je... Ja? Pjesma. Svaka riječ je ples. Svaka riječ je pjesma, svaki korak je ples. To je sadja, krajnji cilj. Sadana je svakodnevna praksa. I mi možda ne možemo biti 24 sata u vatri. Ne možemo biti 24 sata u vatri pjevanja Hare Krishna. Ali možemo barem redovito provesti 2-3, koliko god možemo sati. Zato je Šrila Prabhupada htio da njegovi bhakte redovito mantraju na džapi, mantraju na brojanici, i također čitaju njegove knjige. To je kao da smo s Krišnom. Kao da smo s Krišnom. Jer Šrila Prabhupadine knjige opisuju Krišnu. Krišnini opisi, njegovo ime, njegove odlike u kojima čitamo, nisu različiti od Krišne. I ako se na taj način družimo s Krišnom, on će prožeti naše biće. Mi ćemo osjetiti sreću, blaženstvo, postaćemo neustrašivi. Shvatit ćemo da smo besmrtni. I vidjet ćemo da drugi ljudi nisu takvi i htjet ćemo im pomoći. Imat ćemo osjećaj da je Krišna da dohvat ruke. Postoji stih u spisima, baš bio je Puruša Prabhupada, zaboravio sam ga pitati referencu, koji baš to opisuje. Onaj tko proučava spise, tko proučava sve te knjige, poput Bhagavad Gita, Šrima Bhagavatama i sličnih izdanja, takve osobe, njima će Bog biti na dohvat ruke, vrlo blizu. I svatko ko to čini ima iskustvo, jel? Kako je Krišna vrlo blizu. I također, jel? Kako je Krišna vrlo daleko. Kako Krišna zna biti toliko daleko da se mi pitamo, postoji li Krišna? Nekad. Na početku, nekad na kraju, nekad se na kraju svjesnosti Krišne ljudi pitaju, pa onda odu, nekad u pola. A
Hare Krishna. Dobro došli. Znači, prva stvar je da veleposlanici duhovnog svijeta imaju snažnu svakodnevnu duhovnu praksu. Pod dva. Druga odlika uspješnih veleposlanika je da nešto uvijek nose sa sobom. Uvijek imaju nešto za druge. Što je to? Knjige. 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 Nabavite knjige. Uvijek imaju knjige sa sobom. Prasada me isto okrije. Zamislite da sretnete nekog na ulici i krenete ovako kao što sam ja danas krenuo. Ja se vama divim kako vi mene strpljivo slušate i ponizno šutite i sjednete. Sad zamislite negdje na ulici, uhvatite nekoga i kažete mu: dobar dan, gospodine. Om namo bhagavate vasudevaya. Čekajte da nađem stih. Tasma tvamu tišta jašo labasva. Džitva šatrum bungšva rađam samridam. To neće funkcionirati. Jer da mu pročitate čitav komentar koji se sastoji od samo jednog paragrafa. To neće ići. Zato su veliki jačanje, veliki duhovni učitelji osmislili, smislili zanimljivu metodu da mi njima prenesemo ovaj stih, i ne samo ovaj, nego i svih ostalih 700, da gdje god idemo, imamo knjige sa sobom. Da veleposlanici duhovnog svijeta, Krišini bhakte, uvijek nose neku knjigu sa sobom. Koju mogu predstaviti ljudima bez liturgije koju smo ovdje, jel'i? Koja je prekrasna, duhovna je, ali za njih jednostavno oni se ne mogu poistovjetiti. Zato imamo knjigu, jel'i? I onda im možemo pokazati. Možemo im. Da. Te knjige su naše osobne karte. Dobar dan. Čovjek ima upitnik iznad glave. A tko je ovaj? Šta hoće? Evo, ja sam taj. A, Hare Krishna. Sve je odmah jasno. Tu je slika, tu je pisana riječ. Imate slide projekciju. Na licu mjesta možete otvoriti knjigu. U većini knjiga imaju slike, slide, PowerPoint. Sve je tu. Točka je vrlo moćna. The point is very powerful. Imamo knjige. Dvojica mojih prijatelja su jednom prilikom krenuli u Crnu Goru na godišnji. Sa sobom su ponijeli džampa, brojanice, krunice za mantranje, oko vrata ogrlice, ali nijednu knjigu sa sobom nisu pomogli. Došli su do granice, Hrvatska, Crna Gora. Hrvatski policajci su ih uredno propustili. Međutim, na crnogorskoj granici došlo je do problema. Policajac ih je gledao i snimio je nekakvu zanimljivu značajku veleposlanika duhovnog svijeta, da uvijek nose ove ogrlice od tulasi drveta oko vrata. I on ih je onako mjerio i pitao ih je: a jeste vi Hare Krishna? Oni se onako njega gledali, da li da priznaju, da li da ne priznaju. Pa jesmo.
mi smo Hare Krishna. Taj policajac je pitao, super, imate li neku od onih knjiga vaših? Ne mogu nikako naći. Imam neke, čitao sam, super su. A imate li vi neku sa sobom? Njih dvojica su se samo pogledali. Pogledi su govorili više od riječi. Dakle, uvijek imaju knjige sa sobom. Tri. Ok. Mantrali smo, kako smo mantrali? Nabavili smo knjige i tko god nas sretne, to je kao da je samo Krišnu sreo, do duše za određeni postotak manje. Zato što je Krišna pun znanja, pun čega? Vješnosti. Snage, aha, slave. Ljepote, slave. Vrlo je privlačan. Vrlo je privlačan. Opisano je da je Krišna, da Krišna očarava milijune kupida. Kupid je bog ljubavi kojeg kada pripadnice nježnijeg spola vide, onda padnu u nesvijest. Toliko je. Sad Krišna očarava milijune kupina. Bilo bi svašta kad bi Krišna prošao štrosom. Korzom. I Krišna ne dolazi na štrosiku, niti na korzo. Znate zašto? Niko ne bi ostao na nogama. Ne, nego zato što svi žele uživati neovisno u Krišnu. Krišna bi im pokvario zabavu, koja često se pokaže. Preokrene u noćnu moru ili muku ili probleme. Razumijete? To me služi ovaj svijet. Iako je Krišna svugdje, sve počiva u njemu, on se ponaša kao da ga nema. Ili barem tako izgled. Prijudi. Iz toga Krišna uglavnom djeluje preko svojih veleposlanika. I preko knjiga. Kroz knjigu, kroz poruku, kroz mantru. Rečeno je Kali Kale Nama Rupe Krišna avatar. U ovom domu Kali Krišna se inkarnirao kao Hari Krišna. Tri. Ako veleposlanici ne pokažu knjige koje imaju sa sobom, uglavnom ih ljudi ne pitaju, e, a imate li vi onih knjiga sa sobom? Osim na Crnogorskoj grani. I to samo jedno. Pokažite knjige. Tri. Znači, trebamo pokazati knjige. To su vrlo jedno, možemo lako upati. Trebamo sami se nadisati svjesnosti Krišne, trebamo ponijeti knjige sa sobom i kad se ukaže prilika, možemo ih pokazati nekome. I onda ljudi pitaju, mi učimo kad idemo van, onda naše bakte i baktine učimo, kako, oni se nekad su zbunjeni, a kako ćemo mi to pokazati knjigu? Pa ne mogu samo čovjeku reći. Baš je to. Recite dobar dan, gledate u oči i gurate u stomak. Nemojte gledati u knjigu. Obično onda ljudi ne mogu se povezati samo. Jednostavno. Dobre volje, otvorenog srca, pogledajte osobu u oči i pružite knjigu. Znate što se dogodi ako to napravite? Oni vas gledaju u oči i uhvate knjigu u ruke. Već ste napravili 50% posla. Mi to nismo da manipuliramo ljudima, da ih varamo.
mi s njima jednostavno želimo podijeliti ove, ove prekrasne darove, prekrasne knjige, prekrasnu filozofiju. I ako pokažemo knjige, vidjet ćete da, ako pokažete knjige, vidjet ćete da ljudi u stvari žele i traže tako što. Mi smo bili jučer, bilo je jako lijepo, vidjeli smo knjige. I mnogi ljudi su u stvari cijenili. Neki su nas čak pitali, a koji je povod, je li danas neki poseban dan? Pa naravno da je poseban, Sankitan festival. Moja mantra je bila, danas je dan darivanja. Darivanja, ok. Jedna osoba je rekla, vi ste meni svi poznati od njega. I ti, nas je bilo troje, bila je Matanđik Tihana, i bio je Bakta Neven i ja. Tihana je bila u Sariju, čak ja sam bio ovako odjeven. Bilo je jako lijepo. Gospođa je rekla, vi ste meni poznati. Znači jednostavno ako nabavimo knjige, odemo u društvo, još je lakše, jel, kad s nekim izađemo. Ljudi su jako, jako su cijenili to što rade. Četvrta osobina uspješnih veleposlanika duhovnog svijeta je planirajte. Ili da planiraju. Veleposlanici planiraju. Ako se želimo naći s rodbinom, šta napravimo? Dogovorimo se s njima, je tako? Kad idemo kod bake, bako, halo, halo, mi bi došli za vikend, je tako? Što god radimo u ovom svijetu, moramo unaprijed dogovoriti, pripremiti se, imati nešto čisto i lijepo za odjenuti. Toliko stvari trebamo, jel? Dotirati se. Molimo muški dio publike da se obrije ako krene, da ne idu van onako, kao pop rock zvijezde. Ako napravite neki mali plan, možete napraviti plan za sadanu, ja? Za prvu točku kako ćete poboljšati. Možete napraviti plan za knjige, kako ćete, kad ćete ići, možete nam pomoći u tome. I uglavnom, ono što sam htio reći, da onako malo zvuči tehnički, donekle, praktično, ali ono što sam htio s vama podijeliti danas, da biti Krišnin predstavnik u ovom svijetu je vrlo, vrlo zabavno. Duhovni život nije patnja, kajanje. Je, to je isto dio duhovnog života. Bilo koja poštena osoba koja nešto pogriješi, kaje se zbog toga. Svaki pošten čovjek. Ali svjesnost Krišne je puno, puno, puno više od toga. Svjesnost Krišne je vrlo dinamična. Vrlo zabavno. U svjesnosti Krišne nisu samo pravila i propisi. Nisu samo obaveze. U stvari... Sad, ne znam, ima tu par novih lica koje nisam vidio često ranije. Da vam kažem, znate, u pokretu svjesnosti Krišne, samo oni koji su u vodstvu, oni imaju jako puno obaveza u iskonu, u našoj organizaciji. A ovi svi ostali, oni su gosti i mogu doći kad hoće, mogu napraviti službu kad hoće, koliko hoće i koji god hoće.
stvar je potpuno dobrovoljna, ja, na dobrovoljnoj bazi, nema problema. Uglavnom, samo nekolicina baljka preuzme malo veću odgovornost i onda oni imaju puno obaveza. Ali ako samo živimo u svijetu pravila, propisa, obaveza, rada, mi kažemo službe, onda onako veleposlanici duhovnog svijeta onako postanu malo svjetni. I pitaju se, pa kud baš ja? Zašto baš ja moram pratiti tu kuhinju? Vidi koliko je ljudi ovdje. I kad će mi se ovi krugovi završiti, evo tu mantra. Čini mi se da jedan krug traje pola sata. I stoga, duhovni svijet znači, ok, to je kako zna nekad biti. Zato da bismo razbili tu monotoniju, da bismo razbili tu dosadu koja je u stvari proizvod maje ili iluzije, materijalne iluzije, da je duhovni život, da je mantranje, da je proučavanje knjiga dosadno, mi, članovi Međunarodnog društva za svjesnost Krišne, mi imamo jedan sport koji se zove transcendentalna košarka. Mi želimo u koševe, u krila naših sugrađana, prijatelja, pa i neprijatelja, to nam uopće nije važno, želimo istresti što je moguće više Šilopravpadinih knjiga. I to je jako zabavno. Duhovni život je vrlo zabavan. Možemo vidjeti, gospodin Čaitanja Mahaprabhu, on je bio vrlo strog sanjasi. Vrlo strog sanjasi. On nije niti, kad je držao predavanja, on nije niti gledao u ženu, uopće. Bio toliko strog. Vrlo strita. Ne zato što s njima nešto u redu, nego zato da pokaže primjerom da muški trebaju malo više pratiti predavanja, a ne gledati na drugu stranu i obrnuti. Znači, gospodin Čaitanja je bio vrlo striktan, vrlo ozbiljan u nekim okolnostima. Ali je djelovao na jako zabavan način. Volio se šaliti. Išao je sa svojim baktama na plivanje. Što su još radili? Što je radio? Na koji način su se zabavljali? Učašćenje. Kirtani. Plesanje. Serviranje prasadama. Duhovne hrane ponuđene Krišni. Gospodin Čaitanja je Bog, ali on je uživao u serviranju hrane, kao što ćete vidjeti za nekih, za neko vrijeme. Dijelit ćemo ovdje hranu, naši gosti, većina nas ćemo sjesti, onda će neki bakter servirati prasadam, hranu ponuđenu Krišni. I vjerujte mi, oni koji serviraju, oni uživaju više nego ovi koji sjedu. To je još zanimljivije. To je zabavno. Čitanje knjiga je zanimljivo. Ali jednako, ako ne još više, ne mogu to reći, jednako je zanimljivo dijeliti iste. Ja? Tako da, to je naša zabava. Zabavno. Zabavno. Zato što kad pozvanite na vrata, vi ne znate što će otvoriti. Tko će otvoriti? Kakva je to avantura u kojoj nema neizvjesnosti? Razumijete? Kako smo mi smiješni? Mi želimo živjeti život da bude sve cool, da bude laganini, da sve bude po našem, da nema neizvjesnosti. I onda upadnemo u depresiju.
Bez veze. Pa šta će mi da je sve po mom ako mi je dosadno? Opet nije dobro, iako je prevelika tjeskoba. To isto mi ne kažemo da biste trebali. Ne, nekako avantura, jel? Duhovni život je također avantura, jel? Tako da, kroz dijeljenje knjiga, ćemo propadenih knjiga, naši članovi doživljavaju tu duhovnu avanturu. I svi se dobro zabavljaju. Juče kad smo zvonili na vrata, ljudi isto nisu znali tko će biti tamo. I onda kad su nas vidjeli, neki su se smijali, neki su, mene to ne zanima, ali smijali su se. I mi nismo vjerovali, i oni sami sebi nisu vjerovali. I bilo je jako lijepo. Uzimali su knjige. Znači, to je nekakva ideja da svi naši članovi mogu izaći van, podijeliti s drugima ove knjige, ovo duhovno znanje. Rezultat nije bitan. Mi smo našim osjećanima ovdje, jučer smo im rekli, prekjučer smo im rekli, da u subotu, jučer, ne idemo dijeliti knjige. Naš cilj je što? Izaći van. Izaći van. Čim smo izašli van i spustili svoja lotosolika stopala na taj pločnik i imali knjige u rukama, mi smo uspjeli. I nećete vjerovati, jučer je uspjelo 10 bakta. I ne samo da su uspjeli, nego su napravili i ekstra. Ono što nije bilo uopće u planu. Da podijele knjige. A podijelili su preko 50 knjiga. Harivo! Svi su napravili pomalo. Niko se nije ubio od posla. Svi su se zabavljali. Surađivali su. Neke smo bakte čak morali zvati na telefon. Obećali su u petak doći, ali u subotu se nisu pojavili u centru. Onda iz transcendentalne samilosti, onako na blago, na mekli način smo ih počeli zvati na telefon. Neki su se javili, a bome neki nisu. Oni koji su se javili na telefon, nismo pokupili autom. I tako se ostvarila prekrasna suradnja. Atmosfera je prštila od ekstaze. Duhovne energije. Svi su bili opušteni, jer samo što su spustili stopala na pločnik, ispunili su cilj. I niko nije bio u tiskobi, hoće li mi ljudi uzeti, hoće li mi dati novaca, hoće li me potjerati, slično. Svi su bili opušteni. A mi smo pokušali, tko god je nešto napravio, mi smo ih pokušali ohrabriti do besvijesti. Najmanju neki entuzijazam koji su pokazali, mi smo pokušali i njima ohraniti. To je još jedna značajka ovog mjesečnog događaja koji želimo pokrenuti ovdje u Osijeku. I na taj način jednostavno duhovno oplemeniti ovaj grad i okolicu. I naravno, što je isto zanimljivo, u stvari oni koji najviše stječu dobrobit kroz to dijeljenje knjiga su upravo oni koji to čini. Naravno, i ljudi dobiju knjige, ali nažalost nekad ljudi zametnu te knjige, ne čitaju. Ali dobro, knjige nađu svoje čitatelje, nema problema. To je već provjereno i dokazano. Svatko je napravio pomalo, dobro su se zabavili, surađivali su.
Od njih se nije puno očekivalo, pa su bili ohrabreni. Još smo ih mi dodatno ohrabrivali. Na taj način se stvorila jako lijepa atmosfera. Na taj način mi želimo ne samo u dijeljenju knjiga, nego u svim službama u našem centru djelovati na sličan način. Bili smo jako inspirirani tim. Da svakoga ohrabrimo, da se svačija služba cijeni. Vidjet ćete, kad se ljude cijeni radi 5 puta manje od onoga što oni stvarno mogu učiniti. Oni se skroz promijenu. Oni misle, pa dobro, pa mogu ja i više od toga. Pa nisam ja toliko glup. Pa ja mogu i više od toga. Wow, počeo si mantrati jedan krug na džapi. Nevjerojatno, svaka čast. Bravo, samo naprijed. Trebamo ohrabiti, a ne jedan krug. Samo jedan krug. E pa to se radi, ja. Sve, ne samo za krug. Ostavio si fleku na podu. Za tebe nema nade. Ovo mi sljedećih 5 života... Jel ti vjeruješ u reinkarnaciju? Jel ti vjeruješ u zakon karme? Jel ti znaš što će se tebi dogoditi ako ostaviš jednu flekicu na podu u templu? To je kako ne treba. Mi smo bili totalno suprotno. Svakoga smo ohrabrili. Svakoga smo ohrabrili. I ne samo to što se dogodilo. Kad god bi neki bakta podijelio knjigu, onda su svim ostalima slali SMS. I to je bila kiša SMS-ova. Bakta XY podijelio 1,5 knjige. Baktina ta i ta podijelila tu knjigu. Ništa, daj Prambu je već prije 7 ujutro, on ide na jednu trafostanicu, gdje je to tamo? Destino. Kako? Destino. Da. Na toj trafostanici nema ljudi. Poslije 2 osobe s kojima on stupa u kontakt. Jedna je vozač autobusa kojeg on nagovara da mu stane 1 kilometar prije nego što je stanica, tako da on ne mora pješačiti natrag do trafostanice. A druga osoba je kolega na poslu koji ga čeka iz noćne smjene. I što daje pravu je podijelio knjigu i vozaču i tom kolegu i poslao poslu. I mi smo to proslijedili drugim. I svi su bili inspirirani. Neki su bakte nazvali svoje prijatelje na kraju. I rekli su, ljudi moji, prvi put su bili van. Pa ovo svako treba barem jednom u životu doživjeti. Pa to je fantastično. I onda je jedan bakta domaćin to čuo i više nije mogao tolerirati. I uzeo je knjigu i podijelio negdje u susjedstvu. Tako da je se stvorila jako lagana, entuzijastična, vesela atmosfera. I to je ono što želimo. Duhovni svijet znači vesela atmosfera. Kad je završio taj naš izlet van, onda smo navečer zapisali sve što je bilo dobro, i sve ono što mi mislimo da bi se moglo popraviti. Pod parolom, ne ono, za tebe nema nade, jer si zeznuo to i to, sljedećih 5 života. Nego parola je bila uvijek bolja služba. Molim vas, ponovite. Uvijek bolja služba. Kako se osjećate kad to... Kažete, čuti. Onda još jedno, pokušajte još jedno. Uvijek bolja služba!
svi su bili jako sretni, zadovoljni, entuzijastični. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 uvijek bolje službe. A imamo 3 ono što je bilo dobro. Ali nismo uopće obeshrabreni, zato što je atmosfera bila jako dobra. Uspjeli smo izaći van, još smo i podijelili ekstra neplaniranih 53 knjige. 53 ljudi je dobilo informaciju o Krišni. Oni su isto bili sretni, svi su bili sretni. Evo, tu bismo stali. Hvala vam puno. Ja sam htio malo s vama podijeliti što se ovdje zbivalo ovaj vikend. Bilo je prekrasno. Biće i sljedeći mjesec. A sad imamo malu najavu, je li tako? Malu najavu. Za sljedeći vikend u Osijeku slavimo 50 godina Međunarodnog društva za svjesnost Krišne. Adinat Prabhu, izvoli. Hare Krishna. Uđi. Ja se ispričavam samo malo kajne. Pošto je lekcija bila zanimljiva i dovoljno duga. Vi ste se vidjeli na portalu i na Facebooku, je dole izvršeno plakate, tako? Da. Ja bih vas molio da uzmete sve večeras ovih brošura, flajera, podijelite prijateljima, pozovite što više gostiju, da s nama slave Krišnu, pa izvoli. Možete dolje na stoliću uzeti ove brošurice. Prabu, izvoli. Ja ministar. Izvoli. Ko još nije vidio, ovo, možete sad dalje. Tako ja bih vas molio zapravo već od petka za punu suradnju. A ovo nije dobro, presavijeno. Presavijeno. Dobro, ali inače, to treba biti lijepo savijeno. Evo, ja bih vas molio za potpuno suradnju. Biće puno službi, imamo tablicu na internetu u kojoj se možete upisati, možete mi se javiti za službe koje bi htjeli. Slobodno mi se javite za nešto što će biti. Izmislit ćemo neku službu za vas. Ne? I ja vjerujem da će isto biti zabavno idući vikend. Znači, poput kuhanja ili prevoženja stvari u dvoranu ili imat ćemo dva dana intenzivnog festivala, bit će zanimljivo i za goste i za nas. Molim vas, uključite se. Tako ja neću dužiti, slobodno mi se javite i uključite se u službenu. Hvala vam. Hare Krishna. Uvijek bolja služba. Uvijek bolja služba. Hare Krishna. Ima li neko pitanje? Možda kratko. Sljedeći korak je kirtan, pjevanje i plesanje. To je isto vrsta zabave, užitka. Sada u svjesnosti Krišne ima jako puno uživanja i zabave. Duhovni život je baš tako. Okay. Shrapalpad ki jai, Bhagavadita kakvest ki jai, Gaura Premarande, Arivo, Osijek Bhakta Vrinda ki jai, Sankita Vikend ki jai, jai, Svanabindu Prabhu ki jai, jai, jai.